Grčevita borba s poplavama, vodeni valovi na vrhuncu, najteže u Hrvatskoj Kostajnici, u Karlovcu, izvanredno stanje. Zbog poplava veliki problemi s pitkom vodom, šteta i u poljoprivredi. U Zambiji nastavljeno suđenje hrvatskim građanima optuženima za pokušaj trgovanja djecom, počelo ispitivanje svjedoka optužbe. Nogometni spektakl na HRT-u, druga polufinalna utakmica Lige prvaka Manchester City Real. Odlučio sam oženit Krivomira. Mladoženja, kao da je iz raja izašao. Pogledaj ga kaki je čača, pa ne mogu ja s njim tamo ni da jeknez. Šta zbeknilo? Nije to lako. Jednom trenom mi čini da bi ti ja ovu, onda opet vidim drugo, onda mi je ta pari bolja. Jesi li ikad razmišljao o duhovnim kvalitetama žene koju želiš? Ne vjerujem ti ja u duhove. I to će biti, isti ti. I onda će ti jedan dan reći, Dida. Ti ćeš mu reći, zove Dida. Mrkomir prvi. U petak, u 20.15 na prvom. Osjeti raskoš i svježinu neodoljivih mirisnih nota Ornella. Upoznajte izniman hladnjak. Prilagođen upravo vama. Održava sve što volite dulje svježim. Fleksibilna rješenja, jedinstvena poput vaše kuhinje. Liebherr. Uz 5 godina garancije. Kokos! Ovdje! Keks! Tu! Kikiriki! Nazvećan! Čokolada! Evo me! I novi nugat! Zbregov proteini. Vrijeme je za snažne ljude. Kvaliteta Vindija. Pucaju vam kosa i koža, pucaju vam živci zbog stresa i iscrpljenosti. Ako vam se čini da pucate po šavovima, vrijeme je za B vitamine iz Natural Wealtha. B vitamini pomažu kod umora i iscrpljenosti i u službi su vaše energije. Natural Wealth B vitamini. Pucajte samo od zdravlja. Gle, čuperak mu se ludo miče, Lino priča nove priče, Lino kranči njami, od cjelovitih žitarica, Lino najkul žitarice, jer ti tako kažeš. Volvo svijet do kraja svibnja nudi najbolje cijene i dodatne pogodnosti. Vozila s benzinskim i dizelskim motorima možete odvesti uz opremu u vrijednosti do 3000 eura i uz 0% kamate, a elektrificirana vozila s kućnom punionicom Volvox. Iskoristite priliku. Kik, više ljeta nego što misliš, jer svoje omiljene artikle sada možeš pronaći kod nas. Naprimjer, dječje kratke hlače za kupanje sa Spider-Man i Paw Patrol junacima. Svake po 5 eura i 99 centi, samo do isteka zaliha. Otkri sada više nego što misliš. Kik, cijena govori sve.